Iako smo po standardu ili kupovnoj moći građana daleko od najboljih, Hrvatska po nekim pokazateljima ipak prednjači. Trenutno, ispunjavanjem svih kriterija među vodećim smo zemljama Europske unije po provedbi programa oporavka i otpornosti, što znači bržu i veću iskoristivost europskog novca. Zahvaljujući tome, prošli tjedan sjela i uplata od 162,5 milijuna eura. To prije svega znači da smo ispunili važne zadane reforme, a reforme znače podizanje standarda da građana kroz ubrzanje gospodarskog oporavka te digitalnu i zelenu transformaciju. Jedna od reformi je da bude potpisan ugovor za preko 200 vrtića. Jedna od reformi je da bude potpisano preko 20 ugovora za širokopojasni internet. Najbolji primjer je projekt iz turizma gdje smo po cijeloj Hrvatskoj potpisivali iz zdravstvenog turizma najviše, znači sve toplice u Hrvatskoj su dobile određena sredstva, svi će obnoviti svoje bazene, hotelske smještaje, znači od Topuskog, Varaždinskih toplica, Krapinskih toplica, Terme Bjelovar koje će biti nove toplice i tako dalje. Znači ti novci stvarno se ulažu u razvoj Republike Hrvatske i za dobrobit naravno naših građana. Kroz raspisane natječaje spektar korištenja sredstava je raznolik, tako su primjerice u tijeku natječaj za sanaciju odlagališta, uspostavu reciklažnih dvorišta, izgradnju i opremanje distributivnih centara za voće i povrće, energetska obnova zgrada. Veliki je raspon onoga ko se može prijaviti, znači od privatnih poduzetnika preko naravno jedinica lokalne uprave i samouprave, javnih poduzeća. Evo uskoro će izaći novi natječaj za privatne poduzetnike za ulaganje u zeleno i digitalno, znači za obnovu i svojih proizvodnih pogona, nove tehnologije, solarne tehnologije i tako dalje. Uskoro će ići natječaj za srednje škole, za gimnazije, uskoro će ići natječaj za dvorane, za studentske centre, tako da ima jako veliki dijapazon projekata da koji se mogu javiti. Dosadašnje iskustva i sve bolja educiranost javnog i privatnog sektora pokazuje da najveći dio prijavitelja uspjeva dobiti zeleno svjetlo za svoje projekte. Primjer za vrtiće, svi koji su se javili, to je preko 200 ugovora trenutno kod nas imamo u SAF-u, svi su dobili sredstva i provode ih bez problema. A jedan od 18 centara za starije osobe iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti gradit će se i u Vrpolju. Prošle godine općini kao prijavitelju odobreno je više od 5 milijuna eura bespovratnih sredstava. Na taj način možemo povezati kontinentalni turizam sa drugim selektivnim oblicima turizma kao što su zdravstveni i socijalni turizam, te još više ojačati ovu destinaciju, ali prvenstveno brinuti za naše starije kroz dostupnost i pružanje izvan institucijskih i institucijskih usluga dugotrajne skrbi. Taj ulazak u Europsku uniju koji je bio prije 10 i nešto više godina je naučio naše ljude kako treba koristiti sredstva. Ja sam uvjeren da ovo što imamo do kraja 2026. odnosno 2030. a to je preko 25 milijardi eura sredstava, da ćemo iskoristiti zadnji cent. Vlada je poslala zahtjev za isplatu 5 rata iz nacionalnog plana u iznosu od ukupno 822 milijuna eura, što je do sada najveći pojedinačni iznos koji će biti na raspolaganju korisnicima u Hrvatskoj.